Na federalnom dijelu Posavine u Odžaku i Orašu izabrani su novi načelnici, a jedino u Domaljevcu je ostao stari koji je dobio izbore na obećanju izgradnje zdravstveno-rehabilitacionog centra. Mario Jurgić ponovo je izabran za načelnika općine Domaljevaca, bio je kandidat koalicije za Banje, koju čine HDZ 1990, Posavska stranka HNS i HSP BiH. Ovo što vidite iza nas je projekt na kom smo dobili povjerenje naroda, na kom smo dobili ove lokalne izbore i plan nam je kroz 3 do 4 godine u potpunosti završiti projekt. Iako je kandidat HDZ-a BiH za načelnika također zagovarao ostanak, glasači su prepoznali da će se to postići izgradnjom ovog banjskog centra. Jedan sam od mlađih ljudi koji želi ovdje opstati, a ovo je jedan od tih projekata koji bi mogao zadržati nas, mlađe ljude ovdje u ovoj zajednici. Izgradnja banjskog lječilišta na izvorima tople vode u Domaljevcu sad više nije samo na obećanjima i dugoročnom čekanju. Trebalo bi da završi 30.10. Ajmo reći, ako bude dan dva kiše, onda će to biti 3.4.11. Do sad je izgrađen i pušten u rad Dom za humano starenje. Ove godine će biti urađena prva faza radova banjskog lječilišta, a za 3 do 4 godine planira se i završetak radova i puštanje u rad čitavog zdravstveno-socijalnog kompleksa koji bi uz sebe vezao i druge djelatnosti.